Nikad nisam mislio da će vrućina od 38 stepeni postati moj saveznik. Dok se svi skrivali u hlad, ja sam izašao na sunce sa kanticom pažljivo odabranih smokava. Svaki plod sam birao kao da biram dijamant, ni prezreo ni nezreo, već onaj pravi moment zrelosti. Sušenje smokava tradicionalno zahtijeva posebne uvjete, konstantnu temperaturu, kontrolisanu vlažnost i puno vremena. Ali šta se dešava kad priroda sama stvori idealne uvjete? Ovog ljeta toplotni val na sjeveru Bosne donio temperature do 30, pa čak i do nevjerojatnih 38 stepeni Celzijusa. I ja sam iskoristio ovu priliku da testiram prirodno sušenje. Ključ je bio u pažljivom odabiru plodova, a svaka smokva je morala biti umjereno zrela, ne previše meka, ali ni tvrda. Ovo je priča o tome kako sam s puno strpljenja i pažnje odabrao najbolje smokve, ni prezrele ni nezrele, već one savršeno umjereno zrele plodove. I kako sam ih, zahvaljujući ovom prirodnom fenomenu, uspješno osušio pod vrućim bosanskim suncem. Klimatske promjene, koje inače mogu biti problematične za poljoprivredu, ovdje su stvorile mikroklimu koja omogućava i ovo čudo. Mjesec dana bez kiše, ekstremne vrućine, ono što je za mnoge nepogoda, za smokvu je evo savršen uvjet. Smokva je dar našeg sunca i zemlje. Svježa je slatkoća ljeta, ali pravo blago otkrivamo tek kad je osušimo na ovaj domaći način na suncu. Te naše suncem sušene smokve nisu samo poslastica, to je ipak koncentrisana energija, prirodni lijek za probavu i dokaz tradicijske mudrosti našeg kraja. Ništa moderno, dakle nema struje, nema dehidratora, nema nikakve hemije, samo ruka, plod i mreža. Važno je napomenuti da ova praksa jako rijetka u mom kraju, ali ako u sebi imaš optimizma i u nepogodi poput ove vrućine, moći ćeš izvući neku pozitivnu stvar kao što je ova. Assalamu alaikum, poštovanje svima koji gledaju i prate moj kanal Riječ po riječ. 24 sata nakon redanja smokve dolazimo ponovo na isto mjesto ovdje gdje smo smokvu pohranili na to njeno prirodno sušenje, pa ćemo ove plodove koje smo poredali samo da okrenemo na drugu stranu. Ovdje možemo vidjeti da se poprilično dobro osušili. Ono što ćemo raditi jeste da ćemo smokvu ponovo da jednom pritisnemo ovako i samo znači da okrenemo na drugu stranu. Evo sad ovo upravo kad radim. Prisjećam se zimskih dana kad sam 10 suhih smokvi davao po 6 km-ova, a za neku veću količinu sam davao i više. Dok ovdje kod će imam 3 smokve, baš prošlo ljeto. Najviše smokve pojela je muha, ptica i druge životinje, a najmanje ja, zato što nisam mogu nadjest koliko je mašala smokve bilo. Da sad nešto puno pričam o uzgoju smokve, po meni mislim da nema smisla, zato što mislim da je teorija jedna, praksa sasvim drugo, naročito ako uzgajate smokvu u podneblju u kojem ona i nije, obzirom da se klima mijenja u zadnje vrijeme. Dakle, temperature idu ka gore, to famozno globalno zatopljenje. Ne bi me čudilo i ananas uspijevati. Način na koji ovo radim upravo na način koji mi je opisan na strani čovjeka od kojeg sam kupio suhi smokava na prošlogodišnjem Gračančkom vašaru, s tim samo što on to suši u plasteniku. Vjerovatno uvjeti sušenja u plasteniku su malo bolji. Nakon 24 sata od trenutka kad sam ove smokve poredao, vidim da ima napretka, smokva izgleda dosta suhe.
ono što možda nisam rekao, a važno je da se kaže, prvo i osnovno što je najbitnije kod tehnike sušenja smokve jeste da se smokva zaštiti od vanjskih utjecaja, od mušice i od drugih insekata koji mogu da izazovu hemijske reakcije prilikom sušenja smokve, poput alkoholnog vrenja, nekih vrsta, možda čak i kiselina, tako dalje, da vas time ne zamaram. Zato ja koristim ovu mrežastu spravu za sušenje. Dakle, sunčeva svjetlost i malo blagog vjetrića ima. I to nam je ono glavno što trebamo. Vanjska temperatura kreće sa 30 do čak i 35 stepeni, 38, 39. Uglavnom, idealan vakat za sušenje smokve sigurno. Ovo je prva berba ove godine. Sljedeću berbu za sušenje vršim opet za par dana ako Bog da. Nastavljamo redat ovdje. Jučer sam izbrao, imamo 89 plodova smokve. To je negdje oko malo jače od 2 kile. Sad će ona vjerovatno ta težina smokve kasnije dok se ona totalno osuši da će odstupati svakako što je normalno. Prvenstveno ovo zbog čega radim jeste dakle sprečavanje ploda da propada. Vjerujte da je prošle godine oko 150 kila smokve na 3 stabla bilo. I da ti 150 kila najmanje 100 kila propalo. Ovo je puno pametnije rješenje, dakle da se smokva uzme i da se osuši. Pa se može konzumirati onda tokom čitave godine, što da ne. I ovo nam je treći dan sušenja. Dakle, ponovo vršimo rotaciju smokve na drugu stranu uz blago pritiskanje svakog ploda. Bitno je napomenuti još jednu nezaobilaznu stvar prilikom rada na sušenju smokvi. Vi ste vidjeli, ja sam prikazao da su plodovi bili na početku poredani jedni uz druge, a to je iz razloga što sam ih ja brojio koliko ih ima, bilo ih 89 ukupno. Plodovi smokvi prilikom sušenja ni u kom slučaju ne bi se smjeli da stavi na način da jedan drugi dodiruju, zato što na taj način može da dođe do klarenja. Dakle, kad sušite plodove smokve, napravite malo razmak između plodova da ne dodiruju jedan drugog kako se ne bi kvarili. Jedan od glavnih razloga zašto sam se okrenuo vlastitoj toj proizvodnji hrane je taj što svakako imam mogućnost za to i što ne bi. A iskreno bi glupo bilo da živim na selu i da pritome kupujem nešto što mogu da proizvedem tako bez pola muke. Ali evo također mislim da budem kako koja godina ide sve je teži. Klimatske promjene nisu iluzija, klimatske promjene su stvarne. Nema više pravila ni kad je sezona čega, ni hoće li biti kiša ili suša. Hvala Bogu, za sad ide, ali opet ko zna dokle. Drugi razlog, to otvoreno kažem, su cijene na tržištu. U Bosni i Hercegovini svi znamo da cijene divljaju. Sad neko će reći da je to s razlogom, neko bez, svako ima svoje mišljenje. Ali evo kod mene u selu, ovdje u mom kraju gdje žive oko 2000 ljudi, u radijusu od 2 km, nema možda ni 20 štala, slabo bašti ima. Malo više košta esi, ljudi izgleda radije vole da kupe nešto u trgovini nego da posiju svojim rukama da proizvedu. I ovo stanje uma mislim da nas vodi u jedno ozbiljno poglavlje, jednu novu eru poskupljenja namirnica. Poskupljenje osnovnih namirnica, nestabilnost cijene vode, struje, hljeba. I na kraju svakako u jednu još veću nesigurnost. Ako ne bude imao ni znanje, ni zemlju,
svakako da će mi biti mnogo teži. Tako da ovo ne radim iz nekog ćefa, iskren da budem, nego s te neke svoje procjene iz razuma. Mislim da ko danas nauči da nešto proizvede, nešto da uradi, nešto da posije, sutra će znati da preživi. Postavlja se vječito pitanje kako raspoznavati zreo plod od nezrelog. Mislim da je dovoljno samo pogledati u granu smokve i pogledati plodove gdje se jasno vidi da ovi mali zeleni tvrdi plodovi nisu zreli, dok ovi krupni, tamni i nadodir mekani plodovi su zreli. Ovdje imamo plod koji nije još potpuno zreo, znači može da stoji još neka 2 dana maksimalno, nakon čega se može ubrati. Što se tiče sorte ove smokve, vjerujte mi da ako bi vam rekao tačno o kojoj se sorti radi, postoji velika mogućnost da vam slagu ili pogriješio, tako da ne znam tačno koja je sorta u pitanju, međutim uspijeva evo ovdje dugi niz godina, čak i podnosi hladnoću zimsku, jaku hladnoću podnosi bez problema, bez ikakve dodatne zaštite. Nije joj potrebno nikakvo hemijsko tretiranje, hemijska zaštita nikakva nije potrebna. Samo zalivanje u sušnoj sezoni i pravilno rezivanje. Koliko nekom bude trebalo sadnica, reznica, može se javiti pa ćemo se čuti oko preuzimanja. I ove rane moji, došli smo do 6. dana sušenja i možemo ovo lagano da privedemo kraju. Naše smokve su itekako suve, vrijeme nas se poslužilo, barem neka korist od ove vrućine i od ove suše i od ovoga svega. Mašala, zadovoljan sam, probao sam, nije se pokvarilo, sve super kako treba da bude. Pakujemo ih u teglu. Ide nam nevrijeme, pa moramo požuriti, ne smije nam smokve okisniti. Način na koji ću ih ja da smjestim, da skladištim, da zapakujem kako hoćete, koristim ovu teglu. Jedno obično treba nam jedan šećer u prahu, kojim ćemo ove smokve da valjamo, znači ne puno, samo malo. I lovorov list, preporuka 2 lovorova lista po jednoj tegli. Dakle, uzmemo komad smokve, tapamo ga u šećer u prahu, zatim stavljamo u teglu. Ništa puno nećemo zamarati se tim, dovoljno znači samo umočiti smokvu u šećer u prahu, to je to. To se radi ekspresno i brzo, bez neke pretjerane mudrolije. Ne smije biti ni puno šećera, ne smije biti ni malo. Također može da se koristi brašno, može da se koristi iso i drugi neki prirodni konzervansi koji su poznati, ali s obzirom da ću ja ove smokve da koristim za kolače, za onako malo uz kahu, uz čaj, ja ih umačim u šećer u prahu. Neki mjesec dana je intenzivno sunčano, bez kiše, poljoprivreda je znatno osjetila te vremenske uvjete ovdje kod nas u Bosni. Prognoziraju kišu, evo vidim da oblaci idu odozgo sa sjevera. Pa nadati se malo, makar radi životinja i biljaka, da bude osvježenje. Znači, do ovdje smo poredali smokve, kao što možete vidjeti. Sad ćemo baciti jedan lovorov list. A poslije toga ćemo ubaciti još jedan malo kasnije.
mislim da nam neće biti dovoljno samo jedna tegla. Hvala Bogu, tegli imamo. Više je dosta, kakav bi ja bio domaćin kada bi imao teglu, jel? Bacit ćemo još jedan lovorov list. Jedan je pred kraj. Ne savjetujem da se puno nabija smokva na smokvu. Rekli smo znači da ima 89 komada smokvi, koliko je sad to težinski. Vjerujte da ne znam, znači ove dvije su tegle negdje od oko 750 grama, s tim da je smokva malo teža. Može se izvagati za nevolju, ali nije nam to toliko ni potrebno. S obzirom da ovo ide za vlastite svrhe, za vlastitu upotrebu, ne ide za prodaju. Za prodaju će biti nešto malo kasnije kad ćemo vagati. Koja će cijena biti? Cijena će biti paprena, zato što nikoga, ja mislim, na selu život ne sprečava da zasadi smokvu i urade ovako isto. Još koji lovorov list da stavimo u teglu. I rani moji, to bi bilo to. Znači oko 85 komada smokvi stane u ove dvije tegle. Imate vrhunski okus. Vrhunski okus, prezadovoljan sam kako me uspjelo. Eto ga, lijep pozdrav i svako dobro.